Turistički klaster Lonjsko polje osnovan je 2006. godine s ciljem da na području Parka prirode Lonjsko polje praktički u jednu grupaciju stavi znači sve vlasnike seljačkih domaćinstava. Kao što je klaster Lonjsko polje. Nešto prije toga je turistička zajednica Sisačko-moslavačke županije inicirala je osnivanje tada zadruge suvenira Sisačko-moslavačke županije koji su se kasnije zbog izmjene zakona preustrojili u udrugu i na taj način zapravo okupili sve one proizvođače suvenira na području naše županije koje proizvode rekao bi kućne radilice. Njihov značaj i u radu klastera Lonjsko polje koji obuhvaćaju ne samo područje Lonjsko polje, nego područje cijele Sisačko-moslavačke županije i svih onih koji se zapravo bave turizmom i na bilo koji način pružaju ili svoje usluge, smještaje i svoje proizvode su izuzetno bitni za turističku ponudu Sisačko-moslavačke županije. Na ovakav način oni zajednički nastupaju, zajednički se promoviraju i zapravo ovo je jedan